Dobar dan moji dragi gledatelji, moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi preporučiti biti će najbolje prirodno liječenje opeklina koji ste vi možda zaradili prilikom izlaganja recimo suncu, jako izuzetno vrućim tekućinama, parama, kemikalijama i vi ste možda dobili nekakvu vrstu opekline na vašemu tijelu i vašem organizmu. I prije nego što vam budem nabrojao što je najbolje za vaše opekline, kako ćete ih najbrže zapravo rješavati, one izuzetno teške opekline normalno da vam trebaju hitno medicinsko liječenje i tu uopće nemamo govora da ne tražimo odmah hitnu medicinsku pomoć. Ali ja ću se sad danas više referirati na sve nas koji se nekad tokom godine slučajno, rekli smo, ili opeknemo, opržimo, oštetimo našu kožu ili smo se možda pretjerano sunčali, evo recimo to je interesantno za ljude specijalno preko ljeta i želite onu svoju bolnu, suhu, nadraženu kožu čim prije izliječiti na što je moguće prirodni način. I zato ću vam danas preporučiti nekoliko prirodnih oblika kako će vama pomoći na kraju krajeva da vi to riješite vašu situaciju. Ono što ću vam reći prije svega i unaprijed, velika bi vam preporuka bilo da vi u vašim kućnim kabinetima, u kupaonici, u nekakvom dijelu nekakve ladice, uvijek imate pripremljeno ipak nešto od tih situacija koje vama mogu, zapravo tih preparata koji će vam odmah moći pomoći rješavati vaše tegobe. Čisto reda radi i za svaki slučaj, nije loše ih imati. Definitivno ću vam prvo što ću vam preporučiti. Ukoliko zaradite bilo kakvu opeklinu, bilo kojega tipa, osim oni rekli smo ekstra problematičnih opeklina, definitivno vam je aloe vera genijalna za brzo zacjeljivanje same opekline. Zato si naručite, i to vam moram reći, za poticanje zacjeljivanja vaših rana mora vam minimalno 99% čisti aloe vera biti prisutna recimo u vašem kućnom ormariću, rekli smo li u kupaonici i slično, i ukoliko imate aloe veru, rekli smo 99% čisto, ona će vam značajno poticati brzo zacjeljivanje opeklina i rana. Drugo što ću vam preporučiti, određena vrsta eteričnih ulja, specijalno kada govorimo o eteričnom ulju lavande i čajevca, imate jako krasnu mogućnost da vi brže zacijelite vašu opeklinu. Tu ću vam preporučiti uvijek esencijalna ulja. Nećete nanositi odmah direktno na vašu opeklinu, nego esencijalna ulja. I moram napomenuti, to mora biti 100% hladno prešana organska ulja. Ona druge verzije ulja nisu baš zdrave za vaše tijelo. Ukoliko imate već kod sebe, rekao sam vam i prije nego što se dogode te situacije, pomiješate malo eteričnog ulja ili lavande ili čajevca zajedno recimo sa kokosovim uljem, uljem jojobe, čak se može pomiješati sa maslinovim uljem, ulje arganovo ili toga tipa. Dakle, to sam već pričao na mome kanalu kako se miješaju eterična ulja sa uljima nosača. Čim to imate situaciju, ukoliko možete pomiješati, rekli smo, eterično ulje čajevca, eterično ulje lavande, recimo sa kokosovim uljem ili sa maslinovim uljem, napravite mješavinu, namažite mi na vašu opeklinu, imat ćete genijalnu situaciju za potpuno prirodno liječenje vaših tegoba. Apsolutno ćete morati koristiti vitamin E, on je snažan antioksidant za popravljanje tkiva i zacjeljivanje kože. Vitamin E nam je ključan, bitan, to možete ga imati kao dodaci prehrani. I još ću vam preporučiti cink, i vam je jedan od kritičnih minerala koji će vam značajno pobrzavati zacjeljivanje vaše kože. I ukoliko to već imate pripremljeno, imat ćete genijalnu situaciju ukoliko ste se naravno slučajno opekli ili ste rekli bismo imam ove opekline od samoga sunca za vrijeme samoga sunčanja. Ovo će vam najbrže perspektivi riješiti naravno vaše probleme. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi i želite svaki dan primati informacije koje se tiču naravno zdravlja, preporuka, savjeta i slično, imate ovdje mogućnosti ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal. Ukoliko se pretplatite na moj kanal, svaki dan ćete biti obavješteni o svakoj novoj temi koju radim samo za vas na mome Aura Centra YouTube kanalu.
I prije nego što odete, imam jednu veliku vijest za sve moje drage pratitelje preko društvenih mreža. Pošto je ukazana velika potreba pacijenata koji me zovu zapravo i pratitelja preko društvenih mreža iz cijeloga svijeta, odlučio sam za sve vas koji niste u stanju doći ovdje kod mene u ordinaciju, a želite moje stručno savjetovanje, stručno mišljenje ili možda preporuke vezano uz vašu bolest, način života ili možda zdravu prehranu, moći ćete se naručiti na ove brojeve telefona u Hrvatskoj. Isto tako, moći ćete naručiti se na ove brojeve telefona iz inozemstva, te narudžbu možete napraviti putem e-maila, Vibera, Whatsappa ili dakle, putem našega web shopa. Ono što je bitno za reći, dakle ja ću ostaviti dovoljno vremena za sve vas koji ste zainteresirani da dobijete specijalan točan termin kad ćemo se dakle, čuti ili putem društvenih mreža ili putem telefona ili putem drugih dakle, načina komunikacije. Dobit ćete svoj specijalan poseban termin kada ćemo mi moći napraviti ono adekvatno što vas naravno interesira. Sve ovo što sam vam rekao imate ovdje dole ispod videozapisa napisano i ukoliko naravno želite moje stručne konzultacije, preporuke i savjete, nazovite, kontaktirajte nas, naručite se dakle, na specijalan poseban termin i ja ću se na kraju kraja pobrinuti da vam dam ono što vama treba vezano uz vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite. Do druge teme ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.